Draga braćo, na početku 90. redovitoga zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine srdačno pozdravljam svu braću, članove naše konferencije, našega domaćina banjalučkog biskupa monsignora Željka Majića te njemu i njegovim suradnicima. Već sada zahvaljujem za sve usluge i gostoljubivost. Zatim pozdravljam mostarsko-duvanjskog biskupa i trebinsko-makarskog apostolskog upravitelja monsignora Petra Palića, do predsjednika Biskupske konferencije i apostolskog vizitatora za Župu Međugorje monsignora Aldu Kavalije. Jednako srdačan pozdrav i vama, dragi biskupi Franjo i Marko, koji ste u mirovini uz veliku i bratsku zahvalnost za otvorenu suradnju u Biskupskoj konferenciji, za njezino predsjedanje i vođenje njezinih vijeća, za gostoljubivost u vrijeme zasjedanja i drugim prigodama, sa željom da u dobru zdravlju nastavite svoje vjerno služenje narodu Božjemu. Drago nam je što ste s nama i na ovom zasjedanju i što ćete se obratiti prisutnim biskupima. Pozdrav i zahvala također generalnom tajniku monsignoru Ivi Tomaševiću i suradnicima u tajništvu, koji su i ovaj put sve priredili da bi zasjedanje moglo proteći u najboljem redu. A monsignoru Tomaševiću, koji će nakon 20 godina vjernog obnašanja službe generalnog tajnika preuzeti novu crkvenu službu, u ime svih članova konferencije, nekadašnjih i sadašnjih, najsrdačnije zahvaljujem za mnoge usluge na razini konferencije, pojedinih njezinih vijeća i povjerenstava i na raznim susretima i događanjima po svijetu gdje je bio naš predstavnik. Radujem se da su s nama i naši dragi gosti, kojima izražavam dobrodošlicu i zahvalnost za bratsko sudjelovanje u životu crkve u Bosni i Hercegovini. Ponajprije, benvenuto eccellenza. Ponajprije proprio stavo per citare una frase dove per prima volta menzionavo te. Benissimo, grazie. Ponajprije s nama je apostolski nunci, monsignor Francis Šulika, cioè hai voluto venire nel momento quando volevo salutare. Buon segno. Sì, kojega molimo da Svetom Ocu Pape Franju prenese naše živo sjećanje i zahvalnost za srdačnu audijenciju tijekom našega pohoda ad limina, za njegovo strpljivo slušanje i zanimanje za život crkve u našim biskupijama. Bratski i srdačan pozdrav također našim ostalim dragim gostima koji predstavljaju svoje biskupske konferencije. S nama je delegat Hrvatske biskupske konferencije monsignor Ivo Martinović, novi biskup iz Požege koji je podrijetlom s područja naše konferencije. Dragi Ivo, osim pozdrava još jednom ti radosno čestitamo na povjerenju kojeg je crkva iskazala i molimo te da prineseš našu zahvalu Hrvatskoj biskupskoj konferenciji, biskupima i njihovim biskupijskim zajednicama u Hrvatskoj za duhovnu pomoć i tvarnu solidarnost s crkvom i svim ljudima u BiH. Ovdje je i predstavnik Slovenske biskupske konferencije monsignor Petar Štumpf, biskup biskupije Murska Sobota, te i njemu izražavamo bratsku dobrodošlicu i molimo ga da Slovenskoj biskupskoj konferenciji prenese našu zahvalnost za molitve i solidarnost iz toga dijela Crkve Krista. Hvala vam obojici za sudjelovanje na našem zasjedanju kao i za informacije koje ćete nam ponuditi o djelovanju vaših konferencija i o stanju crkve u vašim zemljama. Na ovom zasjedanju osvrnut ćemo se najprije na provedbu zaključaka s prošle 89. redovite sjednice naše biskupske konferencije. Potom ćemo saslušati izvješće nadzornog vijeća Caritasa BK BiH, godišnje izvještaje predsjednika istoga Caritasa i izvješće o raspodjeli sredstava tjedna solidarnosti iz 2024. Naravno, pozornost ćemo posvetiti i svom pohodu ad limina, koji smo obavili od 3. do 8. svibnja 2024. A budući da brojnim članovima naših vijeća istječu redoviti mandati, tema će nam biti i novi petogodišnji mandati članova tih vijeća. I naravno, da će naše pastoralne teme biti također obilježavanje obiteljskog dana krajem mjeseca srpnja na Kupresu, te jubilarna godina 2025. i obilježavanje 1100. obljetnice Splitskih crkvenih sabora. Ovo svoje okupljanje započeli smo jučer slavnim svete mise u Banjalučkoj katedrali na blagdan svetoga Bonaventure, zaštitnika Banjalučke biskupije, u čiji zagovor još jednom preporučamo sve njezine članove kao i ovo svoje zasjedanje.
I na kraju, kao Isusovi učenici uvijek i ondje gdje živimo, to jest također u Bosni i Hercegovini, mi kršćanski vjernici smo hodočasnici nade i poslani smo tamo gdje živimo unositi kršćansku radost i optimizam, te naspram svih izazova i opasnosti graditi slogu i mir među ljudima i narodima i pozivati sve druge da isto čine. To se čini važnim naglasiti posebice u ovo vrijeme, kad na mnogim stranama u svijetu prevladavaju nesloga, nedostatak dijaloga i spremnosti za dogovor ili čak nasilje i ratove. Hvala vam.